Veliko uzbuđenje u splitskom kazalištu. Nakon više od tri desetljeća, eto Koppel je opet u baletnim papučicama. To je jedan fantastičan, komičan, lepi raz plesan balet koji ja bih preporučio za sve generacije. Nakon dugo vremena, ovo je u cijelosti splitska predstava. Naša scenografija, naša kostimografija, sve naše. Naši plesači, koreografija adaptirana prema našim plesačima. I splitski orkestar kojim će ravnati maestro Haris Lodre. Koreografiju potpisuje ugledni latvijski koreograf Aivar Slimans. S ansambali soliste ima samo riječi hvale. Ovo je moja originalna koreografija u kojoj sam napravio male izmjene u glazbenoj partituri, nekim dijelovima baleta i libretu. Htio sam stvoriti razigranu predstavu s mnogo veselja. U središtu radnje su lutka i dal ljepote, zaljubljeni Franc i odlučna zaručnica Svanilda. Ona je lijepa, ali ona je umjetna. A on to nije shvatio odmah? On je nije shvatio. On... Je bila mu idealna zapravo. Naravno, šuti, naravno, šuti dobro, a ja uvijek nešto govorim i onda njemu smeta to, a dobro, e, to je uvijek tako. Biće u redu, happy end, veselo, zabavno, venčanje, ples. Vjenčat ćete se, sve da, na kraju. Da, sve na kraju, sve kako treba. Urnebesne zaplete prate i glazbene vratolomije. Mazurka Čardaš Valca rasplesat će i publiku. Nema sumnje, dugo će nova Koppelija vladati splitskim plesnim daskama.